Napunivši 10 godina kontinuiranog djelovanja, Udruga dijabetičara Cres Lošinj, donedavno jedina otočka udruga takvog profila, održala je 20. veljače 2013. godine skupštinu u maloj dvorani kina Vladimira Nazora, koja je bila popunjena do posljednjeg mjesta. Okupilo se 35 članova udruge i 15 gostiju, među kojima su bili predsjednik gradskog vijeća Anton Edić, gradonačelnik Malog Lošinja Gari Cappelli i pročelnica Ružica Baumgarten, koji su tijekom skupštine uputili pozdravne riječi. Pozdravljam vas u ime grada Malog Lošinja. Drago mi je vas vidjeti u velikom broju kad su ovakve stvari, da se puno toga čuje, ali što kažem, na početku bilo je bolje da se što manje. Čitav grad u ovom trenutku, kad već raspravljamo o tom medicinskom dijelu, da grad Mali Lošinj u ovom trenutku odvaja za razne programe, dakle zdravstvo, negdje oko 1.200.000 kuna. Kad kažem 1.200.000 kuna, dakle to je sve ono što vam postojeće, nazovimo to tako jednostavnim jezikom, zdravstvo ne može, jer kaže da je to sve iznad toga veći standard, znači nad standard. Da bite imali nad standard, iako ja smatram da je to nešto što bite morali imati, što bi trebalo i normalno da imate, nažalost, zakon je takav da kaže da sve, ako želimo specijalistu, to je neki nad standard. Izvolite si ga platite sami, pa ćete ga imati. Mi tu nismo zbilja štedili, mi negdje prije 6-7 godina bilo negdje oko 300.000 se izdvajalo, danas se izdvaja oko 1.200.000, pa da znate čisto koliko smo puta narasli u sufinanciranju u podržanju projekata. Odlukom dijela bivšeg predsjedništva udruge, skupštinu je vodio Josip Lulić, koji je proteklih nekoliko godina iznio najveći teret rada udruge. Nakon temeljitih priprema odrađenih zbog neophodnih promjena prilagođenih potrebama transparentnijeg rada udruge i njezinih tijela, predložene izmjene i dopune statuta su skupštinari usvojili konsenzusom. Sukladno tim promjenama konačno je uveden i nadzorni odbor u koji su izabrani Dragomir Fatuta i Rino Anelić, a treći član će biti predstavnik uprave grada Malog Lošinja naknadno uključen. Osim toga, po prvi put predsjednika udruge nije biralo predsjedništvo, nego je neposrednim izborom prisutnih jednoglasno izabran predloženi Ivica Vlašić. Uz njega su u predsjedništvo ušli još Josip Lulić, Nada Kovačević, Nenad Pavešić, Senka Stojanović, Milica Berić i Angela Stanišljević. Mandat svima traje po 2 godine s mogućnošću reizbora. Od utemeljenja udruge dijabetičara, predsjednica je bila jedna od najznačajnijih osnivačica udruge, Renata Žugić, koja inače ne boluje od šećerne bolesti. Ona je na skupštini osobno pojasnila prisutnima da je zbog sve većih poslovnih i obiteljskih obaveza u nemogućnosti obavljati dosadašnje poslove udruzi, te najavila odustajanje od ponovne kandidature, što je i prihvaćeno. Istovremeno je najavila mogućnost da se kroz 4 godine njezina zauzetost smanji, te spremnost, ako bude potrebe i želje, da se opet aktivira u udruzi. Završni radni dio skupštine bio je prigoda za uručivanje priznanica i zahvalnica sudionicima jubilarnog 10. kongresa osoba sa šećernom bolešću u Šibeniku, te nagovještaj predstojećeg 11. kongresa koji će se održati početkom travnja u Dubrovniku.